Dobar dan svima i dobrodošli na kanal. Krećemo sa 13. vježbom koju sam ja napisao za klavir. I sada ću vam ocirati jednom kako ide cijela skladba. Imate priložene note ovdje odmah u video, znači ne morate tražiti u opisu videa. Ne bojte se da možda nema nota, nego evo ga sve tu vidljivo. Dakle ovako, tročetvrtinska je mjera, imamo gore violinski, dolje bas ključ, 6 aktova i pazite sad što je novo. Do sada smo svirali uvijek neku jednu melodiju desnu, jednu melodiju lijevo ruci, znači nije bilo više glasija, nije bilo recimo više tonova u jednoj ruci, a sada imamo znači u desnoj ruci cijeli akord. Znači to je novost, dok u lijevoj ruci imamo neku malo virtuoznu melodiju i vidjet ćete, baš me zanima da li ćete moći odsvirati, koliko vam je teško ili lagano. Evo ovako, znači, lijeva ruka kreće sa tonom A veliki, peti prst, a desna ruka imamo akord C, E, A. Prva, druga, treća. Se da vam se sviđa, vrlo je na prvi pogled se čini lagana, ali evo. Dakle ovako, što se tiče vježbanja, ja bih prvo vježbao samo jednu ruku, znači recimo lijevu ruku. I možemo po segmentima vježbati, a možemo cijelo, sad ovisi na kojem ste nivou, znači evo ga. Prvo ću svirati jednu cijelu lijevu ruku. Prva, druga, treća. Tako recimo možete tri puta svirati, stavite se sa strane, znači prostor znači za pluseve i možete 5 puta, 10 puta, sad ovisi koliko želite, dok nije bez greške, znači uvijek treba gledati upute, crescendo, mezzo forte, znači legato, pauza, koja je mjera, ključ, znači na sve treba obratiti pozornost i tako svirati, evo svirat ću još jednom lijevu ruku, znači prva, druga, treća. Opušteno, prsti rade, znači miran zglob, jedino na početku dignemo malo zglob i na kraju lijepo dignemo. I znači pazite jako na ovaj legato, znači kad imamo to legato i onda kad prelazimo stakato. Što se tiče desne ruke, pazite sad ovo. Prva, druga, treća. Prva, druga, treća. Idemo još jedan. Znači, prva, druga, treća. Treća, prva, druga, treća. Evo, i tako nekoliko puta, ako ste sjetili da je to dobro, da nema zastakivanja, da je bez greške. Što se tiče tempa, možete si slobodno uzeti neki spori tempo, možete poslije ubrzano, znači nisam nikakav tempo stavio ovdje. E sada, kad spajamo, sad tu može biti malo komplikacija. Zašto? Zato što recimo, pazite sad ovo, ja ću sad malo komentirati kad sviram. Znači krećemo normalno, pazimo da u isto vrijeme odsviramo donji ton A i gore akord, C, A, znači. I sad pazite, prije tona E lagano malo dignemo u zrak ovaj ruku sa ovim akordom i sad samo nazad i pauze nakon to, znači pazite ovo. Znači u zadnji tren malo dignemo ovo da ponovimo isti taj akord, ali u lijevoj ruci mora biti legato. E to nekad bude problem, recimo neko osvira ovako.
spusti lijevu ruku i onda vrati. Ali to ne piše, znači u lijevoj ruci piše legato do tona E. I nešto samo taj prvi segment. Znači na negdje F, malo kasnije ćemo pustiti i onda vratiti ruku desno. Ali lijevo ne puštimo. Znači. Pauza i dalje. Ista situacija, sad u lijevoj ruci sviramo legato, a u desnoj dignemo ruku. Znači moramo odvojiti fizički. Znači, idemo još jednom taj spoj. I opet dignemo, vidite. Sad sve odvajamo. Nekad zna biti jako komplicirano kad učenici sviraju, recimo, i ti ide neka najobiša, recimo ne. Sad tu morate dignuti lijevu ruku, a desna mora ostati legato. Znači, ista situacija sad ovdje, samo što je obrnuto. U lijevoj ruci mora ostati legato, a desnu znači odvojimo. Idem sad kada smo razmišljali o ovome još jednom odsvirati cijelu skladbu. Znači, samo pazite, ja sam tu čak i fizički, znači nacrto sam tu gdje se odvaja, znači ruka, akorda da korda, a u lijevoj ruci je i dalje legato. Znači, pazite na te male zrakove. Idem još jednom sad cijelu skladbu odsvirati. Znači, prvo. Pa, druga, treća. Evo, pokušajte to odsvirati, brusite malo, vježbite malo desnu ruku, malo lijevu ruku, odnosno i više puta. Pa probajte spojiti segment po segment, pazite na prstome, na sve ove oznake, pa se vidimo i čujemo uskoro. Lijep pozdrav svima.